Kako hladne i kišne zimske dane za vrijeme praznika iskoristiti na što kreativniji i konstruktivniji način, zna Dom mladih Rijeka, koji već godinama za učenike osnovnoškolskog uzrasta organizira brojne kreativne radionice zajedničkog naziva Zima u Domu mladih. Dom mladih uvijek odabere radionice koje smatramo da će biti djeci zanimljive, edukativne i ono najvažnije zabavne. Tako da ove godine smo ponudili 8 različitih radionica, nešto iz tehničke kulture, nešto ovih kreativnih, a volimo i pospajati i tehničku kulturu sa ovim kreativnim, pa tako da evo ove godine imamo 3D printeraj, to je nova radionica i nova radionica nam je Radio Dom mladih. A osim novih, neke od postojećih i vrlo rado posjećenih su i video, glazbena, likovna te informatička radionica. Nove tehnologije, sudeći prema viđenom, i tekako zanimaju nove naraštaje. Djeca jako vole robotiku, recimo, to STEM područje je sad jako ovako atraktivno i dosta se traži. Informatika je isto uvijek tradicionalno atraktivna. Tako, kažem, različiti su ukusi, tako da više manje svakog imamo po nešto i mogu se tu naći. A jedna od novih radionica 3D printeraj popunila je svoje ovogodišnje kapacitete. Svake godine sam na nekoj drugoj, bio sam na informatici, na modelarima, na filmskoj i sad sam na 3D printeraju. Ovo mi je 6. godina. Svake godine uvijek naučim nešto novo. Ove godine na 3D printeraju ću naučiti nešto novo. Kako ti se za sad sviđa? Super mi je, svake godine super i nikad mi ne dosadi. Koliko je važno znati nešto napraviti i vlastitim rukama, dokazuje i do posljednjeg mjesta popunjena radionica modelarstva. Mene ukratko mogu reći da veseli što imamo ovako jako velik broj djece koja vole raditi sa drvom, koja vole koristiti pile, turpije i vesele se dolasku ovdje. Radimo božićnu čestitku, ovo mi je prvi put da dolazim ovdje tu, ali već sam išao na neke stvari u Domu mladih, pa... Kako ti se čini modelarstvo, je li teško ovo? Ne, nije dosta teško. Ovdje je super, prvi put sam. Većinu vrsta drva znam zato jer mi je tata stolar. I kako ti se čini, je li teško ovo raditi? Pa nije baš, piljenje je teže. U domu ističu da su radionice skoro pa popunjene, a eventualne se predbilježbe mogu napraviti isključivo putem online prijavnice na njihovim stranicama. Na isti se način može prijaviti u školu klizanja, koja je besplatna, a održava se tijekom svih radnih dana za vrijeme trajanja školskih praznika.